Dragi Bože, pomozi mi doživjeti božićno čudo na ovu svetu večer. Daj mi da osjetim strahopoštovanje prema konačnom daru koji si dao čovječanstvu. Pruži mi ruku da mogu vidjeti tvoju divnu prisutnost sa mnom. Pomozi mi da uočim svakodnevna čuda tvog rada oko sebe u ovo najljepše doba godine. Neka mi svjetlost nade koju nudiš pomogne da utješim svoje brige i potakne me da ti istinski vjerujem. Svjetlo se probijalo kroz tamnu noć dok su anđeli najavljivali rođenje Isusa Krista na prvi Božić. Dok večeras gledam božićna svjetla, osjetim čuda tog Božića kada su pastiri primili tu radosnu vijest od tvojih glasnika. Neka me svaka upaljena svijeća i svjetlucava žarulja u mom domu podsjećaju da si ti svjetlo svijeta. Kada budem uvečer vani, podsjeti me da pogledam u nebo. Neka mi zvijezde koje vidim pomognu razmišljati o čudesnoj betlehemskoj zvijezdi koja je vodila ljude k tebi. Ovog badnjaka da vas zbog čuda vidim u novom svjetlu. Dok uživam u prekrasnoj božićnoj hrani, nadahni me da ju kušam i vidim da je Gospodin dobar. Podsjeti me na svoju nevjerojatnu kreativnost, velikodušnost i dobrotu. Zahvalan sam za ljude oko stola sa mnom u ovoj svetoj noći. Blagoslovi nas sve dok zajedno slavimo. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.